Pa ono što, mislim, sad je prošlo više od 4 godine od zagrebačkog potresa i konačno možemo reći da kad prođete po Donjem gradu da možete vidjeti dosta skela i da se više stambene zgrade su se konačno počele obnavljati u nekom tempu s kojim bi mogli biti zadovoljni. Ono s čime nisam zadovoljan jest izgradnja zamjenskih obiteljskih kuća u gradu Zagrebu, kad govorimo posljedica po sljemenskoj zoni, a njih je oko 80 se trebalo izgraditi, a koliko znam izgrađeno je nešto manje od 20. I to 4 godine nakon potresa. S time nisam zadovoljan i tu očekujem od ministarstva da se ti radovi ubrzaju. A s druge strane, kad govorimo o obnovi privatnih zgrada, to nije nadležnost grada Zagreba, naša je nadležnost obnova javnih zgrada, ali u obnovi privatnih zgrada grad Zagreb sufinancira obnovu svake privatne zgrade sa 20% iz gradskog proračuna. I za tu svrhu je u proračunu ove godine nekakvih 20 milijuna eura predviđeno i vjerujemo da će se realizirati cijeli taj iznos ako treba. U rebalansu ćemo i povećati taj iznos jer nam je u interesu da obnova privatnih zgrada koju organizira država ili koju stanari sami organiziraju, tako se danas samo organizirana obnova, da ide što brže. Hvala, možda je to.